Dobrodošli. Ako ima kakvih briga i problema, čekaju vas pred vratima. Možete ih staviti. Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje i fizički i virtualno u Bhakti Yoga centru. Hvala vama koji nas pratite isto preko Facebooka što ste tu. Nastavljamo druženje 16. poglavlje Bhagavad Gita. Gdje je stvarno stavio? A moj prijatelj Mira Haprabu, koji će nas isto, eto, će nam se pridružiti. Dakle, naslov današnjeg poglavlja, 16. poglavlja je božanska i demonska priroda. I u načelu ova tema je, nastavlja se i na 13., 14., 15. poglavlje, tematski. Ono što je zapravo jako zanimljivo da Vede objašnjavaju taj pojam božansko-demonsko u kontekstu određenih ljudskih kvaliteta, možemo to tako reći. I često se opisuje u vedskoj literaturi da u neka davna, pradavna vremena osobe sklone božanskom mentalitetu su živjeli čak na različitim planetima u odnosu na one koji njeguju demonski mentalitet. Pa onda, recimo u Satya Yugi, onda u zlatnom dobu pa u nekom drugom dobu su boravili na istom planetu, ali možda u različitim obiteljima, pa u nekom drugom dobu bliže ovamo čak u istim obiteljima, a onda u dobu Kali u istoj personi. I vjerujem da ste čuli za onu indijansku o dva psa koja žive. Usporedba indijanska, kako se srce uspoređuje sa dva psa i koji će biti jači i onaj kojeg više hranimo. Dakle, mentalitet ili odlike koje više hranimo, one će postati prominentnije ili dominantnije. E sad, u ovom kontekstu, zašto je to Arjuni bitno? Dakle, Arjuna je u situaciji pred kraj Dovakali, kada u njegove obitelji postoji jako izražen i božanski aspekt i ovaj nebožanski aspekt. I suočen je s tim da zbog snažno prisutnog demonskog aspekta mora biti zapravo suočen sa bratoubilačkim ratom. Tako je počela Bhagavad Gita u konačnici. Jer njegov stric i njegovi bratići jako ambiciozno i posesivno žele poziciju moći koja prirodno pripada njemu i njegovoj braći. Prirodno zato što oni njeguju božanske odlike. Ne nužno samo po nekakvom biološkom ustroju, u smislu da je njihov otac bio kralj, pa onda biti kao prirodno treba biti onaj kraljevi, već po upravo tom, kako bih to rekao, po sustavu vrijednosti koji se temelji na odlikama. To je cijela poanta. I 13. poglavlje je Bhagavad Gita, gdje Krišna opisuje simptome znanja, je vrlo slično ovom. Tako imamo ovdje sad na početku samog poglavlja. Zanimljivo je da prva tri teksta od 26 govore o božanskim odlikama, a sve ostalo, i nešto malo još opisa, sve ostalo je opis demonskih odlika. Zašto je to bitno? Bitno je da ih razumijemo kako bismo ih mogli prepoznati. Najčešće imamo tendenciju, onu površnu malograđansku tendenciju, da lakše sudimo druge nego sebe. I onda, aha, sad sam skužio da onaj moj kolega na poslu, susjed, on je okarakteriziran ovdje. Ali zapravo to služi nama zbog vlastite samoanalize i vidjet ćemo na koji način dolazi do razvijanja demonskog mentaliteta i vidjet ćemo da smo okruženi cijelo vrijeme kroz život s demonskim mentalitetom i uopće ne vidimo da je to sad nešto strašno problematično.
ali u kontekstu duhovnog razvoja ili duhovne evolucije, možemo tako reći, ili evolucije karaktera, je to izuzetno važno. I ima, sad sam se nasmijenio, sam se sjetio na digresiji, moramo sudjelovati u participaciji. Zato što ima posljedične konsekvence. Šalim se. Nedavno sam slušao ga na radiju nekakav intervju i onda gospođa kaže moramo sudjelovati u participaciji. Za jezičare to š. Tako ja isto kažem. Važno je razumjeti kako jedne i druge odlike imaju posljedice na naš život, na kvalitetu našeg života i također na kvalitetu naših odnosa s drugim osobama. A odnosi su nešto što je neizbježno, dakle čovjek je po nekoj definiciji socijalno biće i osim ako nije super asketa jogi, a takvih je izuzetno malo u svijetu i za njih ni ne znamo jer obično žive negdje u špiljama, u šumama i nemate dodir s njim pa ni ne znate da postoji. Znači, za prosječnog čovjeka je normalno da se socijaliziramo i kvaliteta socijalnih odnosa zapravo ovisi također i o ljudskim karakternim kvalitetama koje imamo. I oni se nađu na kumbamelijama Da, u kući. ne, jednom u 12 godina. Da, u 12. Jednom u 12 godina se socijalizira. Sa drugom ekipom ekscentričnih likova, možemo tako reći. Dakle, središnja božanska osoba reče, neustrašivost, pročišćenje postojanja, njegovanje duhovnog znanja, milostinja, samovladanost, izvođenje žrtvovanja, proučavanje veda, vršenje ili knjiga znanja, vršenje strogosti, jednostavnost, nenasilje, istinoljubivost, odsutnost srdžbe, odricanje, smirenost, odbojnost prema nalaženju pogrešaka u drugima, samilost prema svim živim bićima ili ahimsa, odsutnost pohlepe, blagost, skromnost, postojana odlučnost, energičnost, opraštanje, hrabrost, čistoća i odsutnost zavisti i žudnje za ugledom. Ove transcendentalne odlike obaratin sine posjeduju pobožni ljudi obdareni božanskom prirodom. Važno mi je napomenuti da što je možda prilično nepoznata informacija za većinu čitatelja Bhagavad Gita, da Prabhupadini komentari su nastali na sve vedske klasike, ne samo na Bhagavad Gita i Šrimad Bhagavatam, nastali su na temelju konzultiranja prethodnih komentatora. Evo, Hana je pričala zadnji put da je podcrtala cijelo učeničko nasljeđe, što je izuzetno važno, jer to zapravo govori, znači ono, u četvrtom poglavlju objašnjava, Krišna objašnjava da je ovo znanje zapravo od pamtivijeka u ljudskom društvu, ali najprije je bilo prenešeno Bogu Sunca Vivasvanu, zatim njegovom sinu Ikšvaku i tako dalje. I onda Krišna objašnjava, ali s vremenom je znanje bilo izgubljeno i sad ga obnavljam ponovo. Znači, kroz ovaj razgovor Arjuna i Krišne, parampara ili institucija, obrazovna institucija duhovnog znanja se obnavlja ponovo kroz podučavanje Arjuna. Tako, kako? To je od naše Bhagavad sam predaje, ona nestaje pa se ponovo Tako. pojavljuje, to je voljom gospodina Crna opet Obnavlja, da tako. obnavljanje. Ali ono što je zanimljivo da u tom kontekstu da svaki učitelj je učitelj zato što je izuzetan učenik. Znači, netko ko nije učenik, tko nije vjerodostojan učenik, ne može zapravo biti vjerodostojan učitelj. Tako, Prabhupada kao vjerodostojan učenik, iako vrlo učen čovjek, znači on je negdje u 50. godinama svog života dobio titulu Bhaktivedanta. Bhaktivedanta znači onaj koji poznaje suštinu zaključka bhakti. Veda anta, Veda je znanje, anta kraj znanja, a bhakti je još posebna, su posebni superlativ, zato što
vedsko znanje ima personalnu i impersonalnu školu i personalna škola u konačnici Krišna kaže ja sam zapravo krajnja svrha spoznaje vedskog znanja. To imamo u 10. poglavlju, u 11. poglavlju, u 13. poglavlju se to spominje, tako da je Krišna osobno govori da Vedanta znači spoznati njega, tako Prabhupada je dobio tu titulu, međutim unatoč toj tituli on se ne predstavlja kao autonomni komentator. Evo ja sam sad veliki učenjak, sad ću ja to napisati. Već tokom pisanja komentara on konzultira komentare prethodnih učitelja. Posebno Šridhar Svami kao izvorni komentator iz davnih vremena. Zatim Sanatana Goswami, Vishvanatha Chakravarti Thakur i u konačnici njegov vlastiti učitelj Bhaktisiddhanta. Jednako tako i za komentare na druge klasike kao što je Bhagavad Purana. Zašto to pišem? Jer su komentari na ove tekstove malo neobični, kao da su u prošlosti, jer Prabhupada komentira ove odlike u kontekstu kastinskog sustava također. Tako recimo kada govori o neustrašivosti, onda govori o glavnoj odlici sanjasija. Vedsko društvo je podijeljeno na 4 kategorije socijalnog života i 4 kategorije duhovnog života. Kategorije socijalnog života su učenički status, evo imamo mladce, male ljude koji su školarci, dakle i taj proces obrazovanja traje negdje do 20-25 godine je osoba u statusu učenika. Zatim najuobičajenija situacija nakon toga je obiteljski život, najčešće, rijetki ljudi ostaju single, ali za većinu ljudi je najuobičajenije da nakon tog slijedi obiteljski život, dakle to je druga kategorija socijalnog života. Onda nakon obiteljskog života ide mirovina. E sad, umirovljenici današnjeg vremena, jučer smo išli do, kad idete odavde do Dharma Way Yoga Akademije, onda prolazite kraj parka na Republike Austrije ili kako se, Trg Francuske Republike, kako se zove. I onda vidite ljude proljeće, ljudi bacaju boće, balotaju, ljudi kartaju, sjede ili idu ribičiju i tako provode umirovljenje. U vedskoj duhovnoj kulturi ljudi umirovljenje koriste za intenziviranje svoje duhovne prakse i proučavanje duhovne literature. Tako da je to neka sljedeća kategorija. To su duhovni redovi. Učenik, pa obiteljski život, zatim vanaprasta je umirovljenje. I najčešće takvi ljudi polako odlaze prema šumi u osamu i vrše strogosti i pokore. I onda ide sanjasa. Sanjasa znači potpuno odvajanje od socijalnog života. I takva osoba je neustrašiva uzimajući utočište u Bogu. I mislim da sam kad smo diskutirali u prethodnom poglavlju gdje je bilo rečeno da je proces spoznaje Boga zapravo temeljen na predanosti. I onda smo definirali koji su to stupnjevi predanosti. Rekli smo da je jedan vjerovati da će nas Gospodin uvijek zaštititi. Dakle, takva osoba ima potpuno znanje da je Bog, Krišna, u njenom srcu kao na duša i da sve što se događa je za njeno savršeno dobro. I takva osoba postaje neustrašiva. Ona nema nikakvih ambicija niti želja za ostvarenje bilo čeg materijalnog više i jednako tako nema jadikovanja zbog nečeg što je prošlo. Takva osoba zapravo živi u sadašnjem trenutku služenja Boga riječima, tijelom i umom. Odnosno možemo obrnuto tijelom, riječima i umom. I najčešće se naziva Tridandi Goswami. Go, Swami, go znači osjetila, Swami gospodar. Onaj koji je master, onaj koji je ovladao Yoda. Jel' tako, Marko? Znaš ko je Yoda? Znači veliki učitelj Yoda je master učitelj. On je ovladao umom, osjetilima i on je u jedinstvu sa silom. Yoda s vami. Yoda s vami. Go s vami znači to. I kada objašnjava Prabhupada ovdje odliku neustrašivosti, onda ju objašnjava u kontekstu sanjasija, ali
kroz Bhagavad Gitu Krišna objašnjava Arjuni, to će biti objašnjeno u 18. poglavlju, na početku 18. poglavlja, gdje se opisuje odvojenost. I onda je rečeno da je sanjasa napuštanje materialističkih aktivnosti. Što znači da sanjasa nije samo termin koji označava nekog mistika koji je živi život duhovne posvećenosti i prosvjetlje druge, također se s vami ili gosvami smatra učiteljem cijelog društva, već s vami je svaka osoba, bez obzira koji je životni status, koja uspjela naučiti duhovno znanje na temelju kojeg može sve svoje aktivnosti učiniti duhovnima. I to je jako važna poanta, što znači da mi možemo biti u bilo kojoj životnoj situaciji ako smo ovladali duhovnim znanjem. To znači da imamo vještinu i sposobnost da sve svoje aktivnosti činimo kao duhovne aktivnosti, odnosno napuštamo materijalne aktivnosti. Ali gosvami ili svami je osoba koja uistinu živi samo da bi služila Boga i da bi podučavala druge kako to činiti. Ona svo svoje vrijeme posvećuje tom i na taj način i svoju egzistenciju prepušta Božje ruke. Ona jednostavno živi od Božje milosti koja se manifestira na različite načine, kroz zahvalne ljude koji su zahvalni što su dobili znanje, kroz aranžmane, ne znam, Sanatan Gosvami je živio, čak nije imao, prije bio ministar u vladi Nawab Hussain Shaha, bio izuzetno moćan i bogat, i onda je to sve napustio i postao Gosvami i živio je svaki dan pod drugim drvetom. Dnevno bi spavao možda sat i pol i pojeo jednu onu beskosnu tortilju i malo mlačenice. I to je to za cijeli dan. I jednom prilikom je jedan trgovcu koji je zaglavio s brodom Jamuni pomogao jer je prevozio sol i taj čovjek mu odlučio izgraditi hram veliki. Imao je božanstvo Krišne za koje nije imao hram, nego i bih napravio nekakvu nosiljku i onda bih objesio svaki put u drvu pod kojem bi spavao. Međutim, taj čovjek se htio zahvaliti i onda je izgradio prekrasni hram koji dan danas postoji u gradu Vrindavanu sa vrlo visokom kupolom. I Sanatan Gosvami nije uzeo taj novac za sebi izgradio palaču, nego je izgradio hram za Boga. Tako, na taj način živi s vami. I u tom kontekstu je objašnjena odlika neustrašivosti. Neustrašivost se temelji prvo na spoznaju ili činjenici da smo mi vječno duhovno biće, što znači da smo u tom smislu besmrtni. Zamisli, Marko. Besmrtan, wow. Moj prijatelj Gianni Vas je napravio super funky pjesmu koja se zove Baš sam sretan što sam besmrtan. Mogu mi je pokazati poslije. Mak, funky koračnica. na foru ono, Dino Dvornik. Baš. Ali super je pjesma, baš je ono simpatična i smiješna, ali govori. Reci, Marko. Ja, znači to da neki žive drvetom. Da, ali oni biraju tako živjeti. Ali takvi ljudi su jako rijetki. Takvi ljudi su baš ono skroz rijetki. I jako teško živjeti pod drvetom ako nisi u nekoj onako blagoj i toploj klimi. A on je živio u Indiji, gdje je onako, kako bi nazvali tu, polutropska ili kako bi nazvali tu klimu? Subtropska. Što znači, to znači da čak i po zimi nije tako hladno. I zima traje možda ono, ni mjesec dana i kad je hladno malo jutro i na večer, tokom dana ti je kao kod nas proljeće. Možda malo maglice ima i tako. Tako da to nije teško, ali to su, takve osobe su vrlo rijetke koje žive takvom vrstom posvećenosti i strogosti. Međutim, meni je važno opisati kontekst u kojem... Aha. Ima nešto zanimljivo, može biti, Marko, zanimljivo je Ivona. Ona je, nama je stalno u centar dolazio poput toga, dolazi jedan gospodin Hussein se zove. On je u jednom momentu svog života, negdje 50 i sa 50 godina, sada već ima 65, ja sam sigurno, 70. Odlučio da živi vani. I ima, mislim, nije klošak čovjek, nego je spavno, odlučio da živi vani. I ona je spava vani u sjedećem jogičkom položaju. Znači, imaš položaj koji povećava, kad sjedeš određen način, povećava temperaturu tijela.
kaže da u Himalajima gdje je vječnost nije, a jogi žive u pećinama. Kaže, kad sjede i meditiraju, nekad se zna snijeg oko njih otopiti. I on nama priča, misli, svaki dan je bio kod nas, ono, godina. Imao je kliničku smrt, pa se nakon toga odlučio na takav život. I ona i kaže, i htjel, kaže, zna biti kući hladno kad ti radijatori zavrnu. A kaže, meni uvijek ista temperatura koju ja ostvarim nešto. Da. Tako da to postoji, znači to su isto i običke moće, a pored toga, pored klime. Evo za vas koji nas možda niste čuli, Mahaprabhu je objasnio da pozna čovjeka s kojim se druži i koji dolazi u njegov centar u Sarajevu, koji odlučio sam živjeti u prirodi i objasnio kako mistični jogi u Himalaji mogu regulirati temperaturu tijela i osigurati tu neku mističnu sposobnost novca. Mikroklimu. Da. Onda dalje, pročišćenje postojanja se odnosi na, evo, Hana je spomenula da je prakticirala 3 dana post zbog pročišćenja postojanja. Znači, to je, post je izuzetno kvalitetan način detoksa, odnosno detoksiciranja tijela, gdje određeni toksini koji se akumuliraju kroz različite aktivnosti i kroz prehranu se nakupe i kroz post ih jednostavno očistimo tijelo. I to pomaže da uzdignemo svjesnost. Pročišćenje postojanja se također odnosi i na unutarnju i vanjsku čistoću, održavanje satve ili vrline, održavanje prostora urednim i čistim, redovno održavanje higijena tijela, neki uzvišeni saduji ili mudraci koji prakticiraju satvu se nekad i do 3 puta dnevno tuširaju zbog održavanja satve, posebno u ljetno vrijeme. Zatim održavanje čistoće odjeće i održavanje zdravlja kvalitetnim kroz prakticiranje pranajame ili hata joge i različitih vrsta vježbi i disciplina. I također održavanje mentalne čistoće ili čistoće srca također kroz različite duhovne vježbe. Duhovne vježbe su ponovo joga, molitva, meditacija, mantra meditacija u bhakti jogi najčešća i također redovno proučavanje duhovne literature, što je sljedeća odlika, njegovanje duhovnog znanja. A također ako proučavamo Patanjaliov sustav joge, onda prva dva aspekta su yama i niyama, koje najčešće prevodimo kao prihvaćanje onog što je povoljno, odbacivanje onog što je nepovoljno, ali to su zapravo vrlo specifične kategorije. Tako u kontekst jame imamo ahimsa, satya, istinoljubivost, astajam ili nezainteresiranost za tuđe posjede, možemo to tako reći. Zatim brahmacharya ili prakticiranje celibata i parigraha, napuštanje bilo kakvog osjećaja vlasništva i posesivnosti. To su aspekti jame. I također, kad analiziramo zapravo te aspekte detaljno što oni znače, onda možemo vidjeti da su oni namijenjeni zapravo njegovanju svetačkog karaktera, možemo to tako reći. Sadu ili sveta osoba je osoba koja razvila božanske odlike, to znači sveti karakter. Mudrac je osoba koja ima duboko znanje, imamo različite sinonime za to. Sveta osoba, mudrac, duhovnjak, svećenik, što god već, koja god već, mistik, koji god već sinonim, oni se svi odnose zapravo na osobe koje njeguju te božanske kvalitete, možemo ih tako nazvati. I kad govorimo o pročišćenju postojanja, onda govorimo o tome. Naravno, vede su toliko kompleksne da govore o pročišćenju postojanja od prije nego što smo utjelovljeni. Znači, u vedskom kontekstu, roditelji prije začeća provode garbhadana samskaru. Samskara znači stvaranje određene impresije, duhovne impresije, kako bi zapravo prizvali dušu u svoj život, određeno živo biće. I tokom cijelog procesa, čim se dijete rodi, počinju različiti procesi pročišćenja, kao što, ne znam, različite vrste rituala,
koji su namijenjeni tome da zapravo dijete odrasta u što više u satvi. Naravno, to su teme koje su nama nepoznanica i možda u ovom kontekstu nisu ni toliko presudno bitne, ali čisto želim reći koliko detalja postoji u vedama koje objašnjavaju to. Onda, kad dijete počinje samostalno jesti prve žitarice, samskara, pa prvo šišanje kose, pa početak obrazovanja, kad učitelj s djetetom rukom napiše prvo slovo A i onda se napravi određen ritual kojim se zapravo priziva povoljnost za cijeli proces obrazovanja djeteta. Zatim, pavita, kad dijete dobiva, uči izgovarati vedske mantre i niz takvih procesa. I skroz tokom života se izvode takve vrste procesa pročišćenja koji su namijenjeni njegovanju satve. Nekad to može biti komplicirano, ali ono što je bazično za nas je njegovanje satve u kontekstu održavanja čistoće tijela, odjeće, prostora i uma i srca. To su, na konačnici, čistoća uma i srca je najvažnija. Ali ako ne održavamo prostor u vrlini, onda vrlo lako može biti distrakcija. Zato što čim postoji nered oko nas, prirodno je to distrakcija za um. Jednostavno je prirodno. I onda je puno teže biti usredotočen. Dakle, da bismo mogli prakticirati ozbiljno higijenu uma, moramo biti usredotočeni. A to je jedna od, dakle, dara na fokus, jedna od viših razina yoga prakse. Onda smo rekli, u ovom drugom nijama aspektu imamo svadjaja, proučavanje duhovnog znanja, redovno proučavanje duhovnog znanja, i to se ovdje također napominje. Dakle, redovno njegovanje duhovnog znanja. Zatim milostinja. Milostinja je namijenjena tome da postupno napustimo vezanost za koncept ja vršilac radnje, ja uživatelj plodova svog rada. Što znači da, posebno za obiteljske ljude, je i za bramane, je i kšatrije zapravo, je davanje milosti, zapravo za sve staleže društva. I da, zaboravio sam napomenuti da ovo su 4 reda duhovnog života, 4 reda socijalnog života su šudra, znači radnički stalež, ljudi koji su uglavnom operativa i nalaze zadovoljstvo u takvom načinu funkcioniranja, im je to prirodno. Dakle, taj socijalni život je temeljen na odlikama i aktivnostima koje činimo, prirodnim slavnostima, možemo to tako reći. Zatim vajšija, to je ekonomska struktura, ljudi koji stvaraju novac, ljudi koji su eksperti u stvaranju novca, ljudi koji su eksperti u stvaranju hrane također. Dakle, zemljoradnici koji mogu osigurati hranu i ljudi koji brinu za krave i za druge životinje, naravno. Jer briga o proizvodnji hrane uključuje farme, to uključuje i suživot čovjeka i životinje. I naravno, kad govorimo o tom vremenu, onda koncept grada je nešto sasvim drugačije nego danas. To je skroz druga kategorija. Onda imamo sljedeća kategorija je kšatrija, to je upravljački stalež. Dakle, ljudi koji imaju kompetencije biti vođe društva, organizirati društvo i kojima je to prirodno. I sjeba sluge zapravo. Nitko se ne stavlja u poziciju. Čak i onaj ko djeluje kšatrija, kao upravljač, on se ne postavlja u superiornu poziciju odnosno na druge. Naravno, on koristi poziciju moći svog autoriteta koji je temeljen i na karakteru i na hrabrosti, snazi, moći i intelektualnoj i mentalnoj i fizičkoj snazi i moći. I kšatrija znači onaj koji štiti druge od povreda. Dakle, to je osoba koja je sposobna druge zaštititi primarno. I onda imamo bramana, to su učitelji društva, prosvjetitelji društva. Dakle, oni koji prosvjetljuju druge. I takve osobe su uglavnom neovisne u smislu da bi mogle biti savjetnici onih koji upravljaju. Oni moraju biti u poziciji da ih nitko ne može ucjenjivati, niti potkupiti, potplatiti. Dakle, van mogućnosti koruptivnog sustava. Što znači da prije svega njihov karakter ne može biti korumpiran i samim tim
oni zapravo se stavljaju prirodno u poziciju ovisnosti o Bogu, poput sanjasija, što znači da ne ovise o drugima, već se stavljaju u poziciju da ovise o Bogu i na taj način nisu potkupljivi na koji način. To je taj socijalni aspekt života. Tako kad Prabhupada komentira i prethodni komentatori koji su komentirali u davna vremena kad su postojali zapravo aspekti vedskog društva, onda je to bilo na taj način komentirano i stoga Prabhupada prenosi neke komentare u tom kontekstu. Zatim, vršenje strogosti. Aha, pardon, izvođenje žrtvovanja. Žrtvovanje su određeni rituali kojima se čovjek podsjeća da zapravo sve što ima je dar Boga i kroz proces žrtvovanja on zapravo izražava zahvalnost Bogu. Najmoćniji aspekt žrtvovanja u ovom dobu je nama sankirtan, odnosno pjevanje Božjih imena, odnosno mantra meditacija. To se smatra najmoćnim oblikom žrtvovanja u ovom dobu i jedinim preporučenim oblikom žrtvovanja. Osim onih vlastitih strogosti koje činimo kao strogosti uma, tijela, kako bismo ostvarili neki viši cilj. I često govorimo o tome. Marko, kad odvojiš vrijeme za učenje umjesto za igranje, onda prakticiraš jagiju. Jagija znači žrtvovanje. Dakle, žrtvovao si nešto što ti je drago i nešto što voleš za neki viši cilj. Jer se zapravo želiš obrazovati. Lucija, kad žrtvuješ vrijeme da bi vježbala gitaru, to je zapravo, se smatra također nekom vrstom žrtvovanja. I osim što stječemo vještinu i neko znanje, mi zapravo gradimo svoj karakter na taj način. Dakle, nije poanta samo u ovom kontekstu koji dajem kao primjer. Sva djeca se žele igrati, ali u jednom trenutku ih se usmjeri, ok, sad ste dovoljno odrasli da možete usvajati strukturirano znanje i onda počinje proces obrazovanja. I to vrijeme koje su inače trošili za igranje sad moraju 3, 4, 5 sati provesti u školi i učiti nešto. I tu vježbaju zapravo više stvari. Vježbaju slušati, vježbaju fokus, biti usredotočeni, vježbaju preuzimati odgovornost. Znači, jer morate napraviti domaću zadaću, je li tako? Mama vam sigurno ne, mama će vam pomoći, ali vam neće napraviti zadaću. Da. A? Osim ako ju ne šarmirate nekad. Ne, ja nemam domaću zadaću. Onda dobro. Ali to tako funkcionira. Možemo se svi povezati s tim. Dakle, kroz najranije djetinjstvo mi polako usvajamo neke odgovornosti. Nakon nekog vremena roditelj nam kaže, ok, sad sam ti pokazao kako se veže zažniraju cipele, sad više nema, sad moraš sam to. Ili, ok, ovak se slaže krevet, soba mora biti posložena, igračke moraju biti posložene. Znači, mi se vježbamo odgovornosti, jer nam to treba kad odrastemo. I također se vježbamo uzdizanju karaktera, razvoju karakternih vrijednosti. Karakter nije samo, karakterna vrijednost nije ono samo kako mi izgledamo i koji nam je, ne znam, modni stil i tako dalje, već su to ljudske kvalitete, ljudske odlike koje nas obilježavaju. Da li smo, sad ćemo vidjeti, da li smo osoba koja njeguje karakter svetih ljudi ili božanski karakter, ili ćemo biti usmjereni u nekom drugom pravcu kao osoba koja zapravo njeguje demonski karakter. I vidjet ćemo gdje su zapravo, kako bih to rekao, izazovi. Ali razumijete što znači žrtvovanje. Žrtvovanje u tom kontekstu i kod recimo mantra meditacije mi žrtvujemo vrijeme, određeno vrijeme, žrtvujemo osjetilne interakcije, žrtvujemo prisutnost uma, fokus, koncentracija, kako bismo zapravo komunicirali s Bogom kroz zazivanje njegovih imena. I to je izuzetno, to je toliko moćan proces, jer o tome smo pričali već u nekoliko navrata, s obzirom da je Bog apsolutan, nema razlike između njega i njegovog imena. Stoga kada se družimo s njim kroz formu zvuka njegovog imena, naša izvorna duhovna priroda postaje oživljena. I to je izuzetno moćna metoda. Dalje, jednostavnost. Jednostavnost znači da smo, kako bi rekli Hrvati, straightforward. Kako bi to preveli na hrvatski? Izravni. Izravni. Znači,
nemamo ono što mislimo, ono što živimo i što govorimo je u sinhronicitetu. Znači nije da mislimo jedno, govorimo drugo, radimo treće. To je zapravo dvoličnost ili troličnost ili četvoličnost ili što god već. Ličnost ili osobnost. Znači nismo tri osobe, četiri osobe, nego smo jedna osoba. Dakle, postoji sinhronicitet, postoji sklad onog o čemu razmišljamo, kako doživljavamo svijet, kako djelujemo u svijetu i kako govorimo. Kako? U konačnici je to samadhi, kad smo potpuno usredotočeni. Da. Ili to se također zove achar i prachar, znači ono što živiš, to i govoriš. I u tom smislu jednostavnost, jedan od mojih uzora Gorga Govinda s vama daje jako jednostavan primjer. Gladni ste i neko vam ponudi jelo i vi pojedete i još biste htjeli jest. I onda vam ponudi još jelo i vi ste kao pristali, ne, ali zapravo želite još jest. Jer se u nekim situacijama smatram nepristojnim, jer što će ljudi misliti, pa ja sam još gladan ili sam pohlepan ili će misliti da sam vezan za hranu. Ne, jednostavno znači to. Ako sam gladan, gladan sam i jedan. I najčešće djeca nemaju problem s tim. Kao odrasli, zbog različitih vrsta očekivanja, očekuje se ovo, očekuje se ono, mi često nismo u skladu onog iznutra i onog izvana. To je zapravo veliki izazov. Stoga jednostavnost znači upravo to. Jednostavnost ne znači nužno da smo, kako bih to rekao, da nismo kompleksna osoba koja zna puno vještina, već jednostavno znači u tom kontekstu jednostavnost. Izvoli, Marko. Jel to znači da na neki način mi djeca smo uzor odrasli? Pa da, odrasli od vas mogu jako puno učiti. I pravi roditelji ti kažu tako, evo, Miro meni često priča, on ima sina, koliko ti imaš? Imam 10. Ja njegov sin je 11. I onda, koliko? 10.5, to je to. I onda, ono, dečko nešto kaže, a tata, ono, otkud je to? Jel' tak? Mislim, to su ta iskustva i možda ti to roditelji neće uvijek reći, ali će ti pokazati emocijama koliko, ono, dobit ćeš ono super pusu, super zagrljaj, jer će prepoznat da si ih nešto naučio. Tako da mi učimo jedni druge definitivno. Roditelji uče tebe određene stvari ili ti učiš roditelje isto određene stvari? Pogotovo ta jednostavnost dječja, jer oni nemaju prethodno formirane koncepcije uvjerenja koja ih tjeraju da se vrte samo u istom krugu tom nekom mentaliteta koji smo izgradili u velikoj, često bude onaj da je neispravno, jel, da. Kako smo formirani. A djeca su ono... Izravno, neposredno, čista, da. To baš jednostavno. Da. To ti pomaže da budeš onako iskreniji i jednostavniji i da vidiš stvari realnije nego mi stariji koji ono uvijek mislimo da li je to ovo ili ono. Da. Šta je mislio reći? Zašto je to? A zašto? Možda je ono... Djeca ono funkcioniraju na principu, ako to kažeš, onda valjda to i misliš, jer oni tako funkcioniraju. Ne da im kažeš ono nešto, ono bijele laži i razne fore, a zapravo misliš nešto drugo. I to je jako zbunjujuće za djecu. Dok ih ne naučimo da lažu, da ne treba biti iskreni, jednostavno. Uglavnom, evo, to se odnosi na to. Jednostavnost, ne nasilje ili ahimsa je jako širok koncept, ali zanimljivo je kako Prabhupad počeo ovdje opisivati. Ne nasilje znači izbjegavanje sprečavanja tuđeg napretka. Znači nije samo nenasilje da ne budemo fizički nasilni jedni prema drugima. I nije samo nasilje da izbjegavamo biti nasilni prema onima koji se ne mogu braniti. Zato ja često govorim. Znači, šnicl u dućanu nije hrana. To je tijelo nekog živog bića koje ima mamu i tatu, koje je propatilo razne stvari u životu, da bi to bilo kao naša hrana. Stoga izbjegavanje te vrste hrane je sudjelovanje u nenasilju. Konzumiranje te hrane je sudjelovanje u nasilju, nažalost. Ali nasilje se ovdje odnosi također i na
ometanje tuđeg razvoja. Iz toga Prabhupada objašnjava, neko živo biće koje nastanjuje tijelo životinje, ako ne umre prirodnom smrću ili svojim tijekom, već mu mi oduzmemo život, mi smo mu spriječili njegov progres. I ono se mora ponovo roditi u tom tijelu da bi odradilo taj život i tako u nedogled. Znači, na taj način sudjelujemo u tom smislu. Također nasilje, naravno ono klasično nasilje o kojem pričamo među ljudima, vršnjačko nasilje, pa ne znam, nasilje nad ženama, obiteljsko nasilje, kako god ga nazvati, to su situacije s kojima se suvremeno društvo, nažalost, izlaže jako, jer je to rezultat demonskog mentaliteta. Stoga, nenasilje je izuzetno važan aspekt njegovanja božanskih odlika. Zatim, istinoljubivost. Istinoljubivost je također i ovdje spomenuta u kontekstu jame i nijame kao izuzetno važan aspekt. I neki od vas ste možda, imao sam neka od predavanja baš o toj temi, samo istinoljubivost, što znači istinoljubivost. Istinoljubivost se temelji na razumijevanju apsolutne istine. Ako ne poznajemo apsolutnu istinu, apsolutna istina je univerzalna istina, istina koja se temelji na duhovnom razumijevanju stvari. Ne relativna istina ili relativne istine koje su temeljene na parcijalnom razumijevanju života i svijeta ili djelomičnom razumijevanju života i svijeta. Ako ne uzmemo širi kontekst, onda ne možemo govoriti o istini. Stoga, duhovno znanje je temelj tog da možemo živjeti istinu, istinoljubivost. I u 18. poglavlju će biti objašnjeno da je istinoljubivost izuzetno važna kao odlika koja nas zapravo, koja jedina odlika kojom njegujemo zadnji stup duhovnosti ili religioznosti. Istinoljubivost je u principu kao jugi jedini stup duhovnosti koji još ostaje. Ako ga zanemarimo, onda, ako ga njegujemo, onda postoji potencijal da se razviju tri ostalo. A to su nenasilje, odnosno suosjećanje, strogost i čistoća, koja se odnosi na unutarnju vanjsku čistoću. Stoga, opet, to sve povezano i sa proučavanjem knjiga znanja, duhovnog znanja i tako dalje. Odsutnost srdžbe je izuzetno važna stvar, vidjet ćemo kasnije zašto, neću je sad toliko objašnjavati. Odricanje znači sposobnost da ne budemo vezani za materijalno, dakle, jedan od ovih parigraha, čini mi se da se naziva na sanskritu. Dakle, sposobnost da ne budemo vezani za materijalno i da s lakoćom možemo odvojiti i odreći materijalnih stvari. Materijalna posesivnost je rezultat zapravo neznanja. Smirenost, santoša ili smirenost, se temelji ponovo na razumijevanju svoje duhovne pozicije. Nemir nastaje iz razloga što, nažalost, nismo svjesni da smo duhovno biće, već se poistovjećujemo s materijalnim tijelom i automatski smo u vrlo intenzivnoj utakmici stjecanja materijalnih dobara koje nam omogućuju zapravo neku vrstu iluzornog zadovoljstva i postoji zbog toga stalni nemir. Konačnici, nemir nastaje zbog neizvjesnosti i zbog neminovnosti umiranja tijela s kojim smo poistovjećeni i onda prirodno to generira strah od prestanka postojanja. I to onda konstantno generira različite vrste tjeskoba, nemira, strahova i tako dalje. Odbojnost prema nalaženju pogrešaka u drugima. O tome smo pričali na jednom posebnom predavanju koje se može naći ovdje isto. Dakle, postoje tri kategorije, tri klase, možemo reći ljudi, u smislu da najviša klasa ljudi, ili možemo krenuti od najniže, dakle, ili četiri klase, četveroklasni ljudi samo pronalaze greške u drugima. Trećeklasni ljudi primjećuju dobre i loše stvari i fokusiraju se više na loše. Drugoklasni ljudi primjećuju dobre i loše stvari i fokusiraju se na dobre stvari. Prvoklasni ljudi su ljudi koji mogu čak i u hrpi loših stvari i karakternih osobina nekog pronaći jednu malu i onda je ekspandirati. To se odnosi na to. Pozitivno. Da, nešto pozitivno, nešto, neku vrijednost. Možda
Gurudev kaže da je to bhajan. Da, to je... Slavljenje dobrih odluka. Da, to je zapravo obožavanje Boga, jer prepoznajemo božanske odlike u drugima. Zatim, samilost prema svim živim bićima. To znači da osjećamo bratsku ljubav prema svim živim bićima, shvaćajući da je svako živo biće zapravo djelić Boga. Odsutnost pohlepe, to je također jedna od odlika yama niyama aspekta u yoga praksi. Odsutnost pohlepe je moguća ponovo kada shvaćamo da sve što trebamo imati, sve što imamo u životu je upravo to što trebamo imati. I da je to najveće blago koje nam je dato i fokusiramo se na ono što imamo, a ne na ono što nemamo. Pohlepa također nastaje kao rezultat ponovo poistovjećenja s tijelom i želje da, suštinske potrebe živog bića za zadovoljstvom koji pokušavamo stvariti kroz osjetilnu ugodu. I s obzirom da je to nemoguće, onda nam treba stalno još materijala, goriva, pogonske snage u obliku nove ugode. I s obzirom da je to neutaživa žeđ, akumuliramo što više možemo u nadi da ćemo možda onda naći zadovoljstvo. Dakle, taj način nastaje pohlepa. Blagost, skromnost i postojana odlučnost. Blagost je prirodna karakterna crta, a ljudi svetog karaktera su našli duboki mir. I samim tim sposobnost da mogu oprostiti lako, iz toga su vrlo blagi. Skromnost jednako tako. Skromnost znači da nemamo nikakvih ambicija u ostvarenju nekakvih materijalnih rezultata, zato što imamo potpuno znanje i spoznaju koja nam omogućava da razumijemo da sve što imamo je već definirano našim aktivnostima u prošlom životu i da ne možemo puno više učiniti da stvorimo više. Često dajem te primjere. Nekad napravite neku promjenu u životu i nađete posao gdje više zarađujete i wow, sad je super. Međutim, povećaju se troškovi. I opet imate isto toliko koliko ste imali. Možda čak i manje. Jer vam se poveća apetit i ambicije. Imate možda i manje nego što ste imali, ali mislite kao imat ću više i mislite aha, sad si mogu priuštiti više, ali u konačnici to više ne nosi nužno i više mira, zadovoljstva itd. Postojana odlučnost znači da osoba djelujući kao sluga nesebične ljubavi nikad ne gubi entuzijazam, čak i kad doživljava naizgled neuspjehe. Jer shvaća da su uspjesi i neuspjesi prirodna izmjena, kao što se godišnja doba mijenjaju i da mi na ti nemamo kontrolu. I također to je jedna od prvih lekcija koju Arjuna nauči na početku Bhagavad Gita, a to je imaš pravo na djelovanje, ali nemaš pravo na vezanost za plodove svog djelovanja. Jer tvoje djelovanje bi zapravo trebalo biti djelovanje iz dužnosti, a onda i za zadovoljstvo Boga. Dakle, nisi ti taj koji konzumira niti uspjeh, niti neuspjeh. Stoga takva osoba je uvijek postojana i odlučna u namjeri da djeluje na ispravan način, da obavlja svoje dužnosti na ispravan način. I Prabhupada daje jako zanimljiv primjer. Majka domaćica je vrlo često i osoba koja kuha doma. I ona kuha i po ljeti kad je jako vruće. Zato što je to njena dužnost ljubavi, da vas nahrani. Čak i kad je jako vruće, može biti jako, jako vruće, još ložite, kuhate, ali to je vaša dužnost kao koju obavljate s ljubavlju i nemate otpor prema tome, jednostavno ste postojani. Isto tako je objašnjeno da mistični jogi održava higijenu tijela i po zimi. I okupa se s hladnom vodom. Ako nema druge dostupne. I u konačnici Bog izvršava svoje dužnosti. Zatim, energičnost se posebno odnosi na one koji su zaduženi za brigu za druge, da budu uvijek
entuzijastični, energični u nastajanju da obavljaju svoju dužnost također u tom kontekstu. I za kšatrije, oni koji štite druge. Opraštanje je također odlika velikih ljudi. Hrabrost, čistoća, odsutnost zavisti i žudnje za ugledom. Dakle, sve te transcendentalne odlike obaratin sine posjeduju pobožni ljudi obdareni božanskom prirodom. Odsustvo zavisti, zavisti je veliki problem. I Krišna objasni Arjuni, tebi prenosim ovo znanje jer si, moji dragi prijatelji, nisi zavidan. Zavist na Boga je zapravo najveći problem živog bića. Mi smo u poziciji malih uživatelja i kontrolora upravo zato i odvojenosti od Boga, upravo zato što želimo uživati i djelovati odvojeno od Boga. Želimo mi biti u toj poziciji. S jedne strane, Bog je jako divan i daje nam te mogućnosti, ali takav mentalitet nas čini odvojenim od Boga. Čim napustimo zavist i djelujemo iz ljubavi, postajemo spojeni ljubavi. To jednostavno tako funkcionira. Što sam još htio reći? Aha, žudnja za ugledom je također zapravo pratišta se to zove na sanskritu. I to je u principu jedno od suptilnih očitovanja želje za uživanjem i kontroliranjem. To znači da budemo prepoznati kao vrlo važna i bitna osoba. Ne nužno, zapravo osoba koja je utemeljena u istini, u dubokoj povezanosti s Bogom, ona je potpuno ispunjena. Iz toga nema potrebu za vanjskom potvrdom, ti si okej, okay, ti si super. Nama često treba ta potvrda izvana, jer imamo niski osjećaj samopoštovanja, nesigurnosti i jednako tako zato što želimo biti prepoznati kao vrlo važna i velika osoba. Ali netko ko je sretan i zadovoljan, ispunjen, koji ima to unutarnje zadovoljstvo, njemu ne treba ta izvanjska potvrda. To tako funkcionira. E sad, dakle, to je bio opis božanskih odlika. I sad ide opis demonskih odlika. Ponos, ali ponos u kontekstu arogancije. Oholost, taština, sve slični sinonimi. Srdžba, grubost i neznanje. Te odlike posjeduju osobe demonske prirode, opretin sine. Dakle, vidimo da nam se to sigurno javlja u životu, za ne? Da osjećamo te situacije. E sad, problem je da najčešće ljudi koji su pod utjecajem strasti i neznanja demonstriraju te odlike u svom životu i uopće nisu svjesni da je to loše. Super je kada smo svjesni da te odlike zapravo nisu pozitivne, već da su negativne i da ih počnemo primjećivati u svom životu. To je jako, jako dobra pozicija. Kad to počnemo prepoznavati, onda možemo polako pristupiti procesu mijenjanja, transformacije. I u biti cijela ideja njegovanja duhovnog znanja i primjene različitih duhovnih vježbi je namijenjena tome da transformiramo karakter, odnosno da transformiramo negativne odlike u pozitivne, što je u principu moguće. Stoga sve ove odlike koje su navedene ranije, neke od njih uključuju i određene vrste djelovanja, dakle pročišćenje postojanja. To služi tome kako bismo zapravo promijenili kvalitetu odlika. I najčešće, to je već bilo objašnjeno u trećem poglavlju, da očitovanje tih negativnih karakternih osobina nastaje kao rezultate druženja sa odlikom strasti. Zato je jako važno prakticirati aspekte jame i nijame, a to znači njegovati satvu u životu. Znači, ne samo na izvanjskoj razini satvu, već i na unutarnjoj razini. I kada počnemo činiti napor u tom procesu, možemo vidjeti razliku. Možemo vidjeti kako se osjećamo, možemo vidjeti kako se mijenja naša interakcija s drugim ljudima. To je jako zanimljivo. To je baš onako prekrasno. Dakle, u ovom je tekstu opisan kraljevski put u pakao, piše Prabhupada. Osobe koje njeguju demonske osobine i žele praviti predstavu od religije i napretka u duhovnosti, znanosti i tako dalje, premda ne slijede
načela vrline. Uvijek su ohole ponosne na svoju naobrazbu ili veliko bogatstvo. Žele da ih drugi obožavaju i zahtijevaju poštovanje, premda ga ne zaslužuju. Ljude se zbog sitnica, govore grubo, agresivno, ne znaju što treba, a što ne treba činiti. Sve rade hirovito po svojoj želji i ne priznaju nikakav autoritet. Te demonske osobine posjeduju od početka života neki od vremena kad se nalaze čak u maternici majke i rastom ih očituju kroz nepovoljne osobine. Također će biti opisano, ja neću sad čitati sve tekste, bit će opisano da zapravo druženje je ključni aspekt koji utječe na naš karakter i razvoj također. Ako se družimo sa osobama koje su obdarene kvalitetama, odrastamo u takvom ozračju, onda ih prirodno usvajamo. Ako je sustav vrijednosti drugačiji, onda prirodno usvajamo drugačiji sustav vrijednosti. I u tom smislu možemo razumjeti koji je izazov za danas, za modernog čovjeka. Da, zapravo kad analiziramo te odlike božanske prirode, one su univerzalna kategorija. I gdje god netko otjelovljuje takve odlike, to je prekrasno. To je jako nadahnuće, inspirativno. I takve osobe su zapravo prekrasni primjer koji želimo slijediti. To je fascinantno. I jednako tako, kad prepoznamo u nečem ophođenju prema nama, čak i ako mi u nekim situacijama djelujemo u skladu sa ovim demonskim karakternim osobinama, kad doživimo da neko sa istim takvim osobinama djeluje prema nama, mi prepoznamo, ovo je too much, ovo nije okej, okay. Ovo je agresivno, ovo je bolno, ovo me povrijeđuje, ovo me iritira, što god već, mi to možemo prepoznati. Nekad ne prepoznamo kod sebe, ali kad netko djeluje tako prema nama, automatski možemo prepoznati, jer je to univerzalna kategorija lošeg. Znači, ovo je univerzalna kategorija dobrog, ovo je univerzalna kategorija lošeg. I stoga je jako važno, ako već društvo nije organizirano na način da postavi na oltar vrijednosti takve odlike, važno je kada ih u bilo kojoj fazi svog života prepoznamo, da ih mi stavimo na oltar svojih životnih stremljenja. To je izuzetno važno. Jer u konačnici, kao što i Miro piše u svojoj knjizi, karakter postaje naša sudbina. Zar ne? To je jednostavno tako. Zato što nas usmjerava, određuje. Sad ćemo vidjeti kako se to događa. Transcendentalne odlike vode ka oslobođenju, a demonske odlike uzrokuju ropstvo. O sine Pandua, ne brini, jer si se ti čak i rodio s božanskim odlikama. Gospodin Krišna ohrabrio Arjunu, rekavši mu da se nije rodio s demonskim osobinama. Njegovo sudjelovanje u borbi nije bilo demonsko, jer je razmišljao o razlozima za i protiv i zapravo je htio odustati. Razmišljao je treba li ubiti ugledne osobe kao što su Bhishma i Drona i zato nije djelovao pod utjecajem srdžbe, lažnog ugleda ili grubosti ili osvetoljubivosti, jer imao razloga čak biti osvetoljubiv zbog svega onog što je doživio. Stoga Arjuna nije imao demonske odlike. Smatra se da kšatrija, ratnik, odapinjući strijele na neprijatelja, postupa transcendentalno, a ostavljajući takvu dužnost, djeluje demonski. Tako Arjuna nije imao razloga za žaljenje. Onaj tko slijedi načela propisana za različite kategorije društva ili odgovornosti društva, nalazi se na transcendentalnoj razini. To je ono što je Krišna rekao Arjuna u trećem poglavlju, djeluj iz dužnosti. Ok, ti ne želiš ovo, ali moraš djelovati na ovaj način. Ti si kšatrija i ti u ovom kontekstu moraš upotrijebiti svoju ratničku moć i vještinu zbog višeg cilja. Jer ako ovi ljudi dobiju vlast, samo će plaćati sve i zapravo cijelo društvo će biti usmjereno ka demonskim odlikama. O pritinci, ne u ovom svijetu postoje dvije vrste stvorenih bića. Jedna se nazivaju božanskim, a druga demonskim. Već sam ti opširno opisao božanske odlike, sada počuju o demonskim. Sada ide ponovo detaljen opis. Demonske osobe ne znaju što treba, a što ne treba činiti. Ne ponašaju se pravilno, niti su čiste istinu ljubive. Prema njima ovaj svijet je nestvaran, bez temelja i bez Boga,
ko njime upravlja. Tvrde da je svijet tvoren na seksualno želje i da nema drugog uzroka osim požude. Sljedeći takve zaključke, demonske izgubljene osobe bez inteligencije čine beskorisna, užasna djela namijenjena uništenju svijeta. Uzimajući utočište nezasitne požude, obuzete taštinom, ponosom, lažnog ugleda, obmanute demonske osobe uvijek su zakleto odane nečistim djelima, očarane prolaznim pojavama. Pravopada ne spominje toliko to, ali ja želim to spomenuti jer mi je to izuzetno važna tema koja je jako relevantna za svakog čovjeka danas. Kad promatrate globalno svijet, možemo vidjeti da postoje ogromne socijalne razlike. Postoje djeca koja nisu sretna kao naši mališani ovdje, da imaju siguran topli dom, da imaju topli obrok svaki dan, odnosno ne jedan, nego tri, pa i pet ako treba s marendama, onom između doručka i ručka i onom između ručka i večere. Tekuća voda, organiziran sustav obrazovanja, brige i čak i prava. Dakle, mi čak i danas pričamo o pravima djece. Do prije 50-ak ili stotinja godina, čak na ovom području svijeta, u Europi, kao i u Americi, zapadnom razvijenom svijetu, djeca su bila radna snaga. Jer su ljudi živjeli tako slobodnim načinom života da su čak i djeca morala raditi. I masa djece nije imala privilegiju biti čak obrazovana elementarno, da ne govorimo o nekom višem obrazovanju. Nažalost, u 21. stoljeću, kada, ne znam, nogometne zvijezde ili filmske zvijezde za ono jedan izlazak zavrte milion dolara, postoje djeca koja žive tako još uvijek. Zamislite koji je to suludi sustav. I stoga, ovo nije napredno društvo, jako degradirano društvo. Zašto? Jer demonski mentalitet upravlja društvom, nažalost. Pohlepa i požuda vladaju društvom. Dakle, kada živo biće koje je predodređeno za anandu koja nastaje iz razmjene čiste ljubavi s Bogom, ne djeluje na taj način, ono je prisiljeno tu neutaživu žeć koju može zadovoljiti samo neograničeni izvor, a to je Bog, mora nadomjestiti i kompenzirati sa osjetilnom ugodom. Osjetilna ugoda je materijalna kategorija, ananda, duhovna potreba za zadovoljstvom duhovnog bića je duhovna kategorija. Materijalno nikad ne može zadovoljiti duhovno. Često dajem taj primjer. Vozite se u autu, žedni ste. Stanete na benzinskoj pumpi i natočite benzin u auto. Hoćete utažiti žeđ? Svoju? Ne. I nastavite se voziti, ups, pa još uvijek sam žedan. Aha, na sljedećoj pumpi natočite vodu u onaj sustav za hlađenje. Ili za vjetrobranska stakla. Idete dalje, aha, još uvijek sam žedan. Na sljedećoj pumpi napumpate gume. Dodate ulje, što god. I tako, dok ne kupite Janu, ili, ok, neću reklamirati Janu, ili Studenu, ja sam iz Lipika, lokal patriotizam, kića je, ili kiseljak. Dok ne kupite vodu i popijete vodu, nećete zadovoljiti žeđ. Dakle, ovo je vozilo, to nismo mi. Ako pumpamo gume vozila, ako natočimo vodu u vozilo, hranu u vozilo, to neće zadovoljiti potrebu nas, duhovnog bića. Potreba duhovnog bića je zadovoljena samo kada smo u statusu u vezi s Bogom. U jogi s Bogom. U ljubavnoj vezi s Bogom. Tek tada. I zato je važno, dakle, koliko god je ovo stvar izbora svakog živog bića, individualna stvar, privatna stvar, ali možemo vidjeti koje su individualne i kolektivne posljedice neznanja o ovim temama. I onda imamo ljude koji su skužili kako mogu manipulirati materijalnom energijom, kako mogu eksploatirati druge ljude. I, dakle, cijeli razvoj zapadne Europe je temeljen na brutalnom iskorištavanju i mučenju drugih ljudi. Znači, afričke zemlje, treći svijet, azijske zemlje, treći svijet su nekad, prije 100, 200, 300 godina, bile kolonije koje su najbogatije zemlje svijeta brutalno iskorištavale. Ali brutalno. Dakle, da bi iskorištavali, nisu dobili svoje ugledne građane iz te zemlje da teško rade tamo, već su lokalno stanovništvo nasiljem, prijetnjama, mučenjima
strahom prisiljavali da teško rade za njih. I tako je nastao moderni, civilizirani, razvijeni svijet. I to su jako važne stvari koje ne smijemo zaboraviti. I danas se svi prave ludi kao preko UN-a i različitih organizacija šalju kikiriki za pomoć tim zemljama, a zapravo to zahtjeva ono neshvatljive strukturne promjene, jer siromaštvo, strah, glad i tako dalje kreiraju i demonski mentalitet. I ljudi zapravo pokušavaju preživjeti na različite načine i nažalost su u situaciji da jedni drugi onda također zlostavljaju, tlače i posljedice su brutalne. I zamislite, 21. stoljeće, kad ljudi zarađuju milijune, milijarde za ništa, za trčanje za loptom, za, ne znam, za zabavu, za ovo i za ono, i mi živimo u takvoj nesvijesti jer to ne vidimo pred sobom, to je negdje daleko i to se ne tiče mene. Naravno, postoje prekrasni, divni ljudi koji svoje resurse investiraju i pomažu takvim zemljama, koji osnivaju različite fondacije i pokušavaju učiniti neku pozitivnu promjenu. Ali zapravo je potrebno globalna transformacija svjesnosti da bi se dogodila ozbiljna promjena. Jer to su toliko duboki problemi da zahtijevaju stvarno dubinske korijenite promjene. I ogromnu materijalnu investiciju i investiciju u kvalitetnim ljudima koji će podizati taj sustav iz početka. I onda se čuđavamo zašto postoje ratovi, zašto postoje izbjeglice koji opterećuju jadne, bogate zemlje svijeta, zašto to sve postoji? Pa upravo zbog toga što vođe društva žive demonskim, na principima demonskih odlika. Iskorištavanja resursa koje nisu stvorili, koje ne pripadaju njima, za osjećaj što više imam, to sam veći Bog. Što više posjeda imam, veći sam Bog. Zato mi treba još, još, još i onda ću imati osjećaj kako sam ja jako moćan, važan i bitan. Ali važnost i bitnost dolazi od karakternih osobina. Netko može biti izuzetno bogat, moćan i što god već, ali ako je, rekli bi u Sarajevu, papak, onda je papak. Jel' tako? To je jednostavno tako. Papak znači, to je ono sinonim za nekog koja je stvarno karakterno bezveznjak, koji je pokvaren, zao, sebičan i tako dalje. Neodgovoran. I to je nešto što, nažalost, nas okružuje svakodnevno. I iako se o tim temama govori i u obrazovnom sustavu i u obiteljskom odgoju, ali ne postoji strukturirani pristup, sistematski pristup educiranju ljudi u ovim vrijednostima. I onda govorimo o primitivizmu, govorimo o različitim takvim fenomenima koji se događaju, nasilju. Dakle, to je sve nešto što nas okružuje svakodnevno. Trgovina seksualnim robljem u djece, žena, djevojaka, to je nešto što je realnost. I potencijalno svako može biti žrtva toga. Potencijalno. Žalost. Više nego ikad, samo upakovano. Da, da. Razrađeni, sofisticirani sustavi, da, koji su razrađeni. Dakle, uzimajući utočište nezasitne požude, obuzete taštinom ponosa, lažnog ugleda, obmanute demonske osobe uvijek su zakleto odane nečistim dijelima, očarane prolaznim pojama. I zato Prabhupada često koristi u svom diskursu termine budale, nitkovi, demoni, pokvarenjaci. Jer želi ukazati na taj problem. Znači, to je suština problema. Tu nastaje problem. Tu nastaje sva vrsta izvitoperenih, iskrivljenih pogleda na život i svijet. I naravno imamo sofisticirane sustave, kao što si rekao, koji su čak ono društveno prihvaćeni sustavi, ali zapravo nas na neki način oblikuju da zapravo razvijemo demonske odlike. Jer Prabhupada često govori da standard sreće je definiran gunom strasti, a to znači materijalni posjedi i ja kontrolor i uživatelj. I to samo po sebi generira ovakve odlike. Jer je kriv pristup. Znači, mi ne odgajamo i ne obrazujemo djecu da budu vrhunski, kvalitetni, odgovorni ljudi, nego budite vrhunski, kvalitetni, ali da biste ostvarili te i te ciljeve. A to znači materijalno obilje.
sam taj pristup je potpuno kriv i onda nas dovodi u situaciju da se takmičimo. I od najranijeg djetinjstva se osjećamo, zato što u nekim komunističkim zemljama primali onaj, pa čak i ne samo komunističkim, nego i drugim zemljama, onaj jednoobrazni sustav da nosite kute u školu, da ste svi isti. Ali recimo u Indiji dječaci nose plave hlačice i svjetlo plave košulje, djevojčice nose svjetlo plave košulje i plave suknjice. To je školska uniforma. Kad iziđe iz škole, ali to je školska uniforma, zato da se vježbaju, da su zapravo svi u istoj poziciji, da nema te kompeticije. Aha, ti imaš ove tenisice, ti imaš, ne znam, ove tajce, ovu majicu, ovu jaknicu i onda zapravo mi od najranijeg djetinjstva oblikujemo djecu da se osjećaju bitni i važni zbog vanjskog, a ne zbog unutarnjeg. Nažalost je to tako. I posebno danas ove društvene mreže, selfie, fotografije, gdje stičemo izvanjski aspekt, a ne onaj unutarnji. I to je zapravo suština, glavna suština problema. I u konačnici zapravo cijelo ovo poglavlje završava, pročitat ćemo do kraja. Oni vjeruju da je glavna potreba ljudske civilizacije zadovoljenje osjetila. Tako do kraja života osjećaju neizmjernu tjeskobu. Dakle, to samo po sebi nosi tjeskobu sa sobom, jer stvara uzročno-posljedično djelovanje. Zaplaviši se u mrežu stotina tisuća želja obuzeti požudom i srđbom, nezakonitim sredstvima zgrču novac kako bi zadovoljili osjetila. Demonska osoba misli, danas imam toliko novca i prema mojim planovima steći ću još više. Toliko je sada moje, u budućnosti će još ću to povećati. Ovaj je moj neprijatelj, ja sam ga sredio, ubio. Moj drugi neprijatelj također će biti ubijen ako mi se suprotstave. Samo sam ja gospodar svega, ja sam uživatelj, ja sam savršen, moćan, sretan. Najbogatiji sam čovjek, okružen plemičkom rodbinom, nitko nije tako moćan i sretan kao ja. Vršit ću žrtvovanja, dat ću čak i milostinju, na taj način uživati. Tako je osoba obmanuta neznanjem. Zbunjene raznim tjeskobama, sputane mržnjom, iluzije, postaju previše vezane za osjetilno uživanje i padaju u pakleno stanje svijesti. Samo zadovoljni, uvijek drski, obmanuti bogatstvom i lažnim ugledom, ponekad ponosno vrše žrtvovanje samo po imenu, ne slijedeći nikakva pravila i propisa. Zbunjeni lažnim egom, snagom ponosa, požudom i srđbom, osobe demonskog karaktera zavide svevišnjoj božanskoj osobi koja se nalazi čak i u njihovim tijelima i u tijelima drugih živih bića i ocrnjuju pravu religiju ili duhovnost. Zavidne i zle, najniže među ljudima, neprekidno bacam u ocean materijalnog postojanja u razne demonske vrste života. Iznova i iznova, se rađajući među vrstama demonskog života, o kundencine takvom i osobe nikada ne mogu prići. Postupno tonu do najodvratnije vrste postojanja. Tri ulaza vode u taj pakao. Požuda, srđba i pohlepa. Svaki razuman čovjek mora ostaviti jer vode ka degradaciji duše. Čovjek koji izbjegava ta troja vrata pakla u kundencine čini dijela povoljna za samospoznaju i tako postupno dostiže vrhovno prebivalište. Onaj tko odbacuje naredbe spisa i djeluje po vlastitim hirovima, ne dostiže niti savršenstvo, niti sreću, niti vrhovno odredište. Čovjek treba na temelju propisa spisa knjiga duhovnog znanja shvatiti što je njegova dužnost. Znajući tako pravila i propise, treba postupati u skladu s njima kako bi se mogao uzdići. I tako se završava Bhaktivedantino tumačenje 16. poglavlja Bhagavad Gita. Dakle, mi imamo dharma, znači dužnost, imamo različite vrste dužnosti. Imamo dužnosti kao roditelji, kao djeca, kao učenici, kao zaposlenici. Imamo statusne dužnosti, različite vrste dužnosti. Međutim, najvažnija dužnost ili najvažnija svarupa, sva dharma, je naša duhovna dužnost. A to znači da zapravo radimo na spoznanju sebe kao duhovnog bića. Naravno, ovo je tema o kojoj se može pričati jako dugo, na svaki ovaj tekst možemo imati seminare, ali s obzirom da su ova predavanja pregled poglavlja, onda toliko od mene za ovaj put. Ako možda ima neko pitanje ili komentar, hvala ti Marko i Lucija što ste bili strpljivi i ostali cijelo vrijeme. Znam da baš nije to sve za vaš uzrast, ali izvoli Marko. Zar nije da smo mi samo najinteligentnija bića?
bića. Mi smo samo to, ali nismo bolji od osnovnih bića. U stvari, mi jedini izazivamo ratove. Možda to rade životinje samo zbog instinkta, ali mi radimo zbog toga što želimo nekako. I sam se htio spomenuti da je danas dan Rođendan. Što si htio spomenuti? Da je danas dan Rođendan, čestitam majci. Aha, stvarno, super. Da. Hvala. A hvala ti što si to skužio, baš je tako. Životinje zapravo ne vode ratove. Životinje, nažalost, ove koje su predatori, one ne ubiju cijelo stado antilopa. Lav ne ubije cijelo stado antilopa, nego jednu, koju, za koju se mora pomučiti, jer je to njegova hrana. I to ono najslabiju izaberu koja je već ono, najvjerovatnije prva umrla, prirodno. Da, to je isto istina, ali zanimljivo je da, da ta, to živo biće koje je u tijelu lava, super si to rekao, mi jesmo najinteligentniji, ali nismo bolji od drugih. I to je zbog toga što, znači, ti si Marko, ali ti nisi samo ono što vidiš u gledalu. Da ne? Ako pogledaš fotku kad si bio mala beba, sad izgledaš drugčije. Ali ti si isti Marko, da ne? I kad budeš recimo, ne znam, jedno 25 godina ili 20 godina, bit ćeš vjerojatno visok momak, pa ako ko sin mog frenda Šime Luka, koji ima sad 18 godina, pustiš bradu, izgledat ćeš skroz drugčije. Ali ti si i dalje Marko. Znači, tvoj identitet nije temeljen na identitetu tvog tijela samo. Već onog što pokreće to tijelo. To si pravi ti. Tako da, tvoje tijelo koje vidiš kao odraz u ogledalu i ono što omogućava da to tijelo hoda, govori, misli, razmišlja, to si ti, sve zajedno to. E isto tako, ista duhovna iskra koja pokreće tvoje tijelo, moje tijelo, pokreće i tijelo lava. Znači, to je kategorijski ista vrsta. To ti je, zamisli sad ovako, recimo, uzmimo primjer, da je lav... Recimo Porsche. Može. Da je čovjek, recimo Mercedes, i da je, ne znam, riba, romobil. Recimo. Jel možeš zamisliti takvu situaciju? Sad zamisli da si ti pokretač tih vozila. Ti si Marko koji je sjeo na romobil, pa si onda malo vozio Mercedes, pa si vozio Porsche. Razumiješ analogiju? Živo biće je to koje je pokrenulo taj stroj da funkcionira. Dakle, tijelo je vrlo sofisticirani stroj, vozilo. I u Vedama se to naziva baš tako, jantra. Vozilo koje pokreću osjetila i tako dalje. Ali ono što je pokrenulo to tijelo si ti, duhovna iskra. E, u tom smislu smo svi isti. U ljudskom tijelu mi očitujemo najvišu razinu inteligencije, možda, neke kompleksne, sofisticirane inteligencije, jer inteligencija drugih životnih vrsta se temelji uglavnom na preživljavanju. Po instinktima, dijelu i tako dalje. I u tom smislu, da, mi nismo bolji od drugih živih bića, ali upravo zato što imamo superiornu inteligenciju, imamo veću odgovornost nego druga živa bića. Stoga se od nas očekuje da tu inteligenciju pravilno koristimo. O tome se radi. I nikad se neće dogoditi rat između dvije vrste životinja. Sad odjednom se snima film na temelju istinitih događaja kako su se zebre okupile i pokefale s antilopama. To se u prirodi nikad neće dogoditi. Da jedna životna vrsta ono, se okupi, idemo sad, mi smo svi zebre, iz cijele Afrike i ratujemo odjednom protiv antilope jer su nam previše trave pojela. To se neće dogoditi. Zato što te životinje slijede nad dušu Boga, Krišnu koji im je u srcu i on ih vodi da one znaju da će dobiti svoju travu toliko koliko trebaju dobiti. A mi ljudi mislimo, a ona trava tamo ovako iz kosa izgleda zelenije kod onih tamo, a njima je bolje nego nama. A zašto oni imaju više nego mi? Idemo mi njima uzeti da imamo i mi malo.
I tako nastane rat. Zašto oni imaju naftu, a mi nemamo? Idemo im uzeti naftu pa napraviti frku politiku da se poubijaju, ili ćemo ih mi još srediti jer imamo više tehnologije i oružja, pa ćemo uzeti, razumiješ, tako nastanu ratovi između ljudi, nastaju isključivo zbog pohlepe. Isključivo zbog pohlepe. Znači, Hrvatska ima hektare zemlje koja može hraniti pola Europe, a mi uvozimo hranu. Zar nije to suludo? Mislite da sami proizvodimo i izvozimo drugima koji nemaju. Mi imamo parcele, ali ih ne obrađujemo. Jer je društvo krivo postavljeno i krivo organizirano. Nažalost, to tako funkcionira. Hvala ti na pitanju. Ima nešto da mogu da dodam. Možemo da budemo bolji od ostalih. Jer imamo slobodu da budemo zaštitnice ostalih vrsta. Dok recimo lava, celopan, nijedna od tih drugih životnih vrsta nema tu slobodu, niti će ikad postati zaštitnik. Desi se nekad u životinskom carstvu fenomen, da. Da neka životinja zaštiti drugu. Mislim, baš sam gledam ugledao neke klipove. To je onako, ali to je čudo. Ali čovjek može da zaštiti ljudi. Znači, tako da možeš da biraš da li će biti, da li ćeš iskoristiti taj dar koji si dobio kao ljudsko biće i postaneš zaštitnik drugih. Da ćeš više vrijediti. Samo neće biti ponosan na to, evo ti je to normalno da to iskoristiš. Uglavnom, hvala ti, svaki put imaš dobre pitanje. Netko još želi nešto pitati ili komentirati? Zanimljivo kako taj sustav djeluje u ovom svijetu, je materijalni. Ja nazivam sustav zavisti. Je. Ovaj ispod njega svako pristaje biti gažen, samo ako može gaziti ovog ispod sebe. Da. U konačnici to je ono, ljudi zato jesu zavidni na živa bića koji trčaju po šumi pa ga ne ražaju stavljaju. Da. Jedin je mjesec za ono čiti zavist prema slobodi života. Ma i najčešće glupa navika, jer ljudi nažalost djecu ne obrazujemo da je to živo biće koje ima mamu i tatu, nego to je šnicl iz dućana. Znači to je dasta u dućanu, to nije ono prošlo brutalni proces ubijanja i ono patnje i boli, nego to je sad evo šnicl iz dućana. Nažalost, to tako funkcionira. Druga stvar je kad si u situaciji da stvarno nemaš nikakve druge uvjete za preživljavanje i moraš, ono, ovisiš o tom. Ali danas je svima jasno da to uopće nije potrebno i u konačnici da to nije prirodno za čovjeka da jede takvu hranu. Ok, hvala vam na strpljenju i pozdravljam se. Aha, čekaj, nisam pogledao, možda ovdje ima neko pitanje. Nema pitanja. Hvala vam što ste nas pratili, pozdrav svima. Sutra se družimo, ne znam da ćemo uspjeti donositi, sutra imamo onako zanimljiv Bhakti festival, gdje će teme biti malo drukčije. I pjevat ćemo i radit ćemo neke zanimljive ceremonijice. I Mahaprabhu Miro će nas zabavljati kroz priče o neobičnoj osobi Nityananda. Sutra smo od 6. Hvala, pozdrav.